50 sudionika na još uvijek svojevrsnom inicijalnom sastanku dokaz je da zainteresiranih entuzijasta za pokretanje ovog problema s mrtve točke itekako ima. Predstavnici svih potrebnih sudionika za kvalitetno organiziranje palijativne skrbi bili su na jednom mjestu, a za njih u Slavonski Brod stigli su vodeći hrvatski stručnjaci u tom području. Mislim da je ovo ovako veliki broj liječnika i bili su prisutni iz volonterske udruge, iz Crvenog križa, iz Centra za socijalni rad. Dakle, nama svi ti specijalisti i liječnici i sestre i volonteri i Crveni križ i Caritas i Centar za socijalni rad i duhovnici, svi oni moraju biti uključeni u program palijativne skrbi bolesnika kada se on nađe na takozvanom kućnom liječenju i kad mi definiramo da je on neizlječiv, da više standardna medicina njemu ne može pomoći, on prelazi u palijativnu skrb. Specifični način liječenja u kojem treba imati 5, 6, 10 ljudi iz tog tima koji njemu brine. Naravno da je to ovog časa izgleda svima da je to nemoguće organizirati, ali imamo puno mjesta u Hrvatskoj gdje već smo počeli i gdje su rezultati dobri i gdje vidimo da se to može. U međuvremenu učinjen je značajan iskorak i na državnoj razini jer je Ministarstvo zdravlja prihvatilo nacionalnu strategiju koju je kasnije i vlada usvojila. Iako su Slavonski Brod i Brodsko-posavska županija među rijetkima koji su tek u začetku, krenulo se u dobrom smjeru. Mi smo počeli lagano u bolnici te pripreme, čitali smo to sve što bi mogli, sad smo napravili jedan projektni tim. U prošli ponedjeljak smo imali inicijalni sastanak gdje smo sjeli mi iz Brodsko-posavske županije i sad smo doveli 4 najeminentnije osobe iz tog područja koje su jako zadovoljne tim kako mi krećemo, kako sve, a obzirom na prošlu posjećenost i sada ljudi i svih tih značajnih, ja bih rekao značajnih struktura iz Brodsko-posavske županije, mislim da nam tu neće biti neki veliki promjen da to sve uspješno pokrenemo. U međuvremenu ostaje problem koji se ne može riješiti kvalitetnom organizacijom. Riječ je o svijesti građana, češće članova obitelji nego samih pacijenata, o palijativnoj skrbi kao jednom humanijem pristupu u situacijama koje su neizbježne. Naše iskustvo do sad je da ljudi zapravo bježe od takvih bolesnih i da veliki broj tih bolesnika umire potpuno sam. A ima obitelj, ima velike prijatelja, ljudi ne znaju šta da u tom času kaže. Dakle, mi učimo i prijatelje i obitelji na razne načine kako pristupiti takvom pacijentu, kako mu reći lošu vijest. Zato u timu moramo imati i psihijatra i psihologa. Štampat ćemo veliki broj, da kažem, promotivnih letaka na koje ćemo davati informacije šta je to palijativna skrb, da bolesnici znaju da oni nisu otpisani, nego da će se o njima briniti specifična grupa specifično educiranih ljudi. Pred inicijatorima je sada formiranje koordinacijskog centra za palijativnu skrb, a potom izrada kvalitetnog registra palijativnih bolesnika. Posudionica pomagala neophodnih za ovakav oblik skrbi također je jedan od prioriteta, a potom i povezivanje svih ostalih sudionika kako bi cijeli sustav u potpunosti profunkcionirao.